11:30, nalazimo se na otoku Braču, u mjestu Supetar. Šetamo po rivi i pogledajte koliko ljudi ima. Ali reći ćemo vam u tekstu koji je razlog zašto tako malo ljudi ima. Pogledajte, lokali su svi pred zatvaranjem. U 12 sati po ovoj rivi nitko ne šeta. Znate, ako ćemo razvijati turizam, smatramo se turističkom državom gdje nam je više od 20% udio u BDP-u turizam, onda se ovakve stvari u Hrvatskoj ne bi trebale događati, jer ovako ispadamo da stvaramo mjesta u kojima sve zamire u 12 sati, umjesto da tu među ovim lokalima, restoranima, kafićima bude gomila turista. Ne znači ako imamo gomilu turista da imamo nerede, da imamo viku, galamu. Ljudi vole nešto pojesti i poslije 11 i u 12 sati, a ovdje vam konobar ne smije primiti narudžbu jer nažalost ne može niko napraviti do 12 sati. Pogledajte, izgleda da ćemo u našim ovakvim turističkim biserima koji su predivni uskoro imati radnička odmarališta iz kojih će se osjetiti miris graha sa slaninom, ili ćemo imati slatki kupus sa paradajzom. Namjerno ne govorim rajčicu, tako da znate. Pogledajte sad je 11:30, još pola sata kada svi lokali moraju prestati raditi. Evo pogledajte, konobari više ne služe piće, blagajne se prazne i ove vitrine sa sladoledom se sklanjaju. Turista nigdje nema jer je takav režim. Vjerojatno gradska vlast želi ovo pretvoriti u nekakvu spavaonicu sa djecom, sa obiteljima, sa bakama i djedovima. A novci, gledajte pa novci, da li su njima uopće bitni novci? Još jedna stvar, priče kako je Hrvatska i ove godine obara sve rekorde iz 2019. godine, ne znam po čemu, vjerojatno po rastu prihoda i fiskalizaciji u Ministarstvu financija, ali jedno budite sigurni, gostiju ima manje nego lani u ovo doba, a domaći iznajmljivači apartmana su podigli cijene tako da gore pod brdom morate se koristiti autom ili zvati taksi da dođete na plažu, traži vas u rasklimanim krevetima i apartmanima za koje nikada ne biste pristali nigdje da spavate po 150 eura, a toliko vas košta i smještaj u hotelu sa hranom u izobilju cijeli dan da jedete i uživate.